Znači, bila je jedna slika gdje su ležali jedan na drugome. To je više zatvor gdje sam ja bio. Da. Pisalo je 50 ljudi u jednoj ćeliji. Mi nikad nismo bili 50. Mi smo bili između 60 i 70, a naša ćelija je bila 60 tačno kvadratnih metara. A čekaj, samo te pitam, gdje je toalet ovdje? Isto ima toalet, mislim to je kao naš vanjski toalet, to je jedna rupa i ima jedan tank za vodu, znači gdje taj tank se puni i mi uzimamo tu vodu i on je na ćošku ćelije, znači to je otvoren prostor koji samo služi za Čekaj, ti ležiš ovako među ovih 60? Ležimo među 60. Taj dio gdje je WC je zanimljiv zato što on je uvijek vlažan. Znači kad ljudi uzmaju vodu ne možeš ti sad tu da paziš, već uvijek je taj dio najgori i on smrdi naravno, a i voda je tu uvijek malo okolo i tako da tu najviše stranci budu. Na Phuketu je bilo tako, svi mi stranci smo bili oko WC-a, nama su dali to mjesto. Da.